pobjeda mlade reprezentacije u sjeni greške Hrvatskog nogometnog saveza. Udruga Šapica pokrenula akciju kastriranja životinja. Tradicionalna motokros utrka u Brdovcu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Hrvatska nogometna reprezentacija do 21. godine svladala je vršnjak iz Estonije sa 2:1. Pobjeda i golovi Pavičića i Perice ipak nisu bili glavna tema nakon utakmice koju je obilježila nevjerojatna pogreška HNS-a. Problem je nastao kada je Nenad Gračan u igru uveo Fiolića, koji se pak nije nalazio niti u jednom zapisniku prije utakmice. Moguće je da će Estoncima u konačnici biti obilježena pobjeda od 3:0. Može tehničke pogreške i trenutno smo u komunikaciji sa UEFA-om da vidimo koji su daljni koraci. Jer igrač je bio na listi od 23, on je uredno prijavljen. Sad postoji to pitanje zapisnika, a o tome ćemo dobiti kasnije očitovanje od UEFA. Ono što smo očekivali da će biti teška utakmica, igrači malo i premoreni i tako dalje, i ove dve promjene koje su bile prinudne sigurno su poremetile. Ovo drugo, dobili smo jasno taj gol, mislim da smo imali kontrolu cijele utakmice i šteta je da možda nismo zabili još jedan zgoditak. Sva sreća, brzi gol smo zabili, sretan sam zbog toga, nisam dugo bio zabio prije toga. I sretni smo svi zbog 3 boda i sad svi idemo u svoje klubove trenirati ponovo i boriti se. Pa dobro, mislim da je ovdje bila jedna čvrsta utakmica, vrlo dobra. Dali smo svoj maksimum, odigrali smo koliko nam je trebalo. Potrošili smo se protiv Španjolske, jednostavno došli do zamora materijala i 3 boda su najbitnije. Još 2 utakmice sa Švedskom, oni su dobra ekipa. Ali mi vjerujemo u sebe i vjerujemo da ćemo otići na Euro. Korak smo bliže i svi se veselimo tamo. Uz pomoć donatora, udruga Šapica skupila je sredstva za pokretanje akcije kastriranja životinja. Na taj način želi se pomoći životinjama kao i samoj zajednici kako bi se smanjio broj napuštenih četvernožnih ljubimaca. Udruga Šapica pokrenula je akciju kastriranja pasa i mačaka sa ciljem kontrole njihove brojnosti. Akciji se mogu odazvati vlasnici životinja iz 4 općine Zaprešićkog područja. Ovog puta dogovorili smo da to bude na području općine Bistra, Jakovlje, Brdovec i Marija Gorica. Ukupno će biti kastrirano 40 kujica, znači pse primamo samo ženke, dok će biti kastrirano 50 mačaka neovisno o spolu. Nadamo se da će se građani odazvati, da će zapravo preuzeti još jednu funkciju važnu što se tiče odgovornosti i kada je riječ o vlasništvu kućnih ljubimaca, a to je da se kontrolira njihova reprodukcija. Kako bi se ostvarilo pravo na kastriranje, potrebno je poslati podatke vlasnika i životinja udruzi Šapica. Građane da se jave ili na naš e-mail ili da se jave u inbox na Facebooku, potrebno da pošalju fotografije ili skeniranu knjižicu psa i svoje osobne iskaznice, a za mačke molimo fotografije. Na taj način mi želimo imati jasnu evidenciju tko nam se javio i zapravo time isto kontroliramo da se doista jave građani sa područja ovih općina koje smo naveli. Zahvat za same životinje nije previše naporan. Nužno im je omogućiti samo dovoljno odmora. Kao što ste vidjeli na kujici ovdje koja je kastrirana, životinja nakon toga mora nositi neko vrijeme okovratnik da ne bi ranu lizala. Znači nekakvih 10 dana je potrebno da životinja ima malo jednostavniji i ljepši život. Znači ono što je prvo, mi molimo građane da dovedu životinje koje su na tašte, znači koje nisu jele taj dan kada se provodi operacija, kastracije, a zatim je potrebno da je životinja ima šeširiš da se ne može lizati ranu, da nema neki ekstra napor, bilo da se radi o hodanju po stepenicama, u brijeg, da ne skače i slično. Kastriranjem se pokušavaju spriječiti situacije gdje se u kratkom vremenskom periodu u azilu okoti veliki broj štenaca koje je teško kvalitetno udomiti. Nažalost, mi smo svake godine nanovo višekratno svjedoci toga da nam dolaze kujice koje su skotne ili pronalazimo štence u kutiji negdje ostavljene, kod West Gate-a najčešće, ili u okolici skloništa, i tada se zapravo susrećemo s problemom jer takav veliki broj štenaca kakav nam dolazi, teško je pronaći dom, dobar dom za svakog kakav mi želimo. Iz Šapice su pozvali građane da se odazovu akciji jer tako se čini dobro životinjama, a i samoj zajednici.
Uskrsni ponedjeljak i ove godine bio dan za motokros na Pepačevom bregu. Atraktivne utrke nisu razočarale mnoštvo posjetitelja koji su po lijepome vremenu uživali dozu adrenalina. Organizator utrke je kao i uvijek bio motokros klub Savski Marof, kojem se bliži 60. obljetnica. Preko 1000 ljudi posjetilo je ovogodišnje izdanje motokros utrke na Pepačevom bregu. Nastupalo se u više kategorija, a priliku za dokazivanje dobili su i oni najmlađi. Među njima se istaknula Mija Ribić, djevojčica koja je često prozivana i čudom od djeteta, lakoćom je odnijela pobjedu u ovoj utrci. Ja bih se samo htjela zahvaliti svim navijačima što me podržavaju, što navijaju za mene i eto stvarno što su me nagovorili zapravo da se vratim u ovaj sport, oni koji su to htjeli. Otkud uopće djevojčici od 10 godina ljubav prema ovom sportu? Odgovor se naravno krije u genima. Pa ovako, moj tata je bio prvo na motoru i ja sam vidjela i od malena, dakle kad sam imala 4 godine sam htjela, imala želju da sjednem, da čak sam imala pomoćne kotače i tako to sve krenulo i eto, sad sam tu stigla. Domaćin utrke može biti zadovoljan posjećenošću, ali i kvalitetom utrka koje su nas naprosto oduševile. Po prvi puta nakon dugo, dugo vremena poslužilo nas i vrijeme. Staza je odlično pripremljena, vozači su zadovoljni, mi zadovoljni jer imamo pobjednicu Miju Ribić, tako da je, evo, uskršnji ponedjeljak savršenstvo. Uz Miju i njene vršnjake nastupila su i velika imena hrvatskog motokrosa. Pa mi imamo, tu je Marko Leljak, tu je Hrvoje Karas, tu je naša normalna Mija Ribić. I da ne govorim sad to, Matej Jaroš, znači svi najbolji motokros vozači u Hrvatskoj. Ne postaje se domaćin ovakvim vozačima preko noći, a u motokros klubu Savski Marof to traje već skoro 60 godina. I na zadovoljstvo par entuzijasta, predsjednika i ostalih članova, mi to još uvijek uz velike napore održavamo jer je to tradicija ovog kraja. I ono što je prepoznatljivo, to je motokros. Dugu tradiciju motokrosa nastavit će pratiti i naša Mija, i to s velikom ambicijom i najvećom motivacijom. Policija je tijekom proteklog vikenda zabilježila 4 prometne nesreće, 2 provale, krađu, slučaj narušavanja javnog reda i mira, te 2 vožnje pod utjecajem alkohola. Više u izvješću. Dogodile su se 2 prometne nesreće sa materijalnom štetom. I to jedna u mjestu Prudnice na križanju ulica Prudničke i Ante Kovačića, a druga u mjestu Poljanica Bistranska u Brezovečkoj ulici kod broja 56. Nadalje, 2 prometne nesreće sa odlježenim osobama koje su se dogodile u mjestu Brdovec na križanju ulica Pavla Beluhana i Bregovite i u mjestu Jablanovec u Stubičkoj ulici kod broja 268. Od kaznenih djela bilježimo provalu u ugostiteljski objekt koja se je dogodila u mjestu Harmica, Ivana Perkovca 4 i provalu u vikend kuću koja se dogodila u mjestu Novaki Bistanski, Podvorska ulica 52 i jednu krađu bicikla koja se dogodila u gradu Zaprešiću u Zabočkoj ulici. Prilikom kontrole vozila i vozača zatečena su 2 vozača koja su upravljala vozilima pod utjecajem alkohola od 1,43 i 1,58 promila. Isti su privedeni u policijsku postaju, potom u jedinicu za zadržavanje do otrežnjenja. U gradu Zaprešiću u Tržnoj ulici došlo je do narušavanja javnog reda i mira ispred ugostiteljskog objekta između 4 muške osobe. U srijedu u prostorima Opće pučke škole u Šenkovcu održat će se radionica Kako ostvariti potpore za poljoprivredne okolišne mjere. Radionica počinje u 10 sati, a njen cilj je upoznati potencijalne korisnike s poljoprivredno-okolišnim mjerama i potporama za ove mjere u okviru programa ruralnog razvoja RH 2014-2020. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati. Do tada, doviđenja.